Za prikriveni radni odnos te plaće radnika od proglašenja stečaja bit će plaćene sljedeći tjedan. Potvrdio je to za HTV stečajni upravitelj koji je podnio ostavku. Jedan od razloga je upravo taj što sam sad ovog trenutka kao odgovorna osoba kriv za ovu, uvjetno rečeno, štetu koja je nastala. A drugi razlog je zbog toga što nemam suradnju među bivšim zaposlenicima. Stečajni upravitelj je bio pod jakim utjecajem iste one ekipe koja je i dovela radio pred likvidaciju. I nije istina da je razgovarao sa svima, razgovarao je samo sa jednim dijelom, i to manjim dijelom radnika i honorarnih djelatnika, bivših i volontera i tako dalje. Većina zaposlenih je čekala da nas angažira, da se ponovno uspostavi program kakav je bio prije, koji bi možda doveo i do preustroja.